Poštovani gledatelji, ja sam Maja Huzjak i gledate vijesti Mreže TV. Stranka dijaloga i bez podjela, moja je vizija SDP-a. Stranke u kojoj će se svaka članica i član osjećati ugodno. Rekao je u Sisku Orsat Miljenić, bivši ministar pravosuđa i jedan od devetorice kandidata na unutarstranačkim izborima za predsjednika SDP-a. Miljenić je Sisak gdje ga je dočekala predsjednica Sisačkog SDP-a i gradonačelnica Siska Kristina Ikić-Baniček te članovi stranke posjetio u sklopu unutarstranačke kampanje. Bit ćemo stranka sa jasnim politikama, stranka koja ima čvrsti stav o svakom društvenom problemu ili pitanju koje se pojavljuje i po tome moramo biti prepoznatljivi. Treće, bit ćemo stranka koja će biti stalno među građanima, stranka sa svih razina, govorimo od saborskih zastupnika na niže, znači da budemo tu, da smo 4 godine, ako bude 4, ja se nadam da će biti kraće, dok smo u opoziciji, da smo stalno tu, da tumačimo naše politike, da stojimo iza njih. Također, stranka koja okuplja naš lijevi prostor je prostor koji treba snažni SDP, u kojem će zapravo ćemo imati prostor za intelektualce, prostor za nevladine udruge, prostor za druge, sve oni koji razmišljaju slično kao mi, da smo zajedno, da se zajedno borimo za bolju Hrvatsku. Pred velikim smo izazovima kao društvo, kao država, kao stranka, istakao je Miljenić. Na djelu je ultrakonzervativna revolucija koja se događa, koju se mi kao stranka ćemo se suprotstaviti, oštro, ali sa stavovima. Dakle, ja ne mislim da nije legitimno razmišljati drugačije. Ja samo mislim da mi kao stranka trebamo ljude uvjeriti da ono što mi kažemo da je bolje i da se vrijedi da vrijedi za nas glasati, da smo u pravu. Bojim se i ovih ultraliberalnih tendencija u gospodarstvu i u socijali koje također ova vlada navješćuje. Ljudi su zabrinuti poreznom reformom, ljudi su zabrinuti ministrom obrazovanja protiv koji se vode plagijati, postupci zbog plagijata, ljudi su zabrinuti potpredsjednikom vlade koji govori da sekularizam vrijeđa ljudsku prirodu. Dakle, to ne da je loše, to je katastrofa. Ova vlada je do sad ima možda najlošiji početak od svih hrvatskih vlada i normalno da nas to brine, jer svima kao građanima u interesu da vlada bude što bolja. Ali nas brine, međutim tu nam otvara i prostor da budemo opozicija koja ne kritizira samo, nego koja uvijek daje drugo rješenje, bolje. Kako dati rješenje kada predsjednik kluba zastupnika nije u Saboru? Klub radi bez obzira na to. To je jedna stvar koja će se i promijeniti kad završimo unutar stranačke izbore. Dakle, gledajte, prolazimo kroz to, rekao sam i drugdje, mislim da nije dobro ni za Zorana Milanovića, da nije dobro ni za stranku, ali evo. Još 3 tjedna pa ćemo i to drugačije postaviti. Ako se rješavanje pitanja Imunološkog zavoda ne nađe na jednoj od prvih sjednica vlade, tvrtka Imunološki zavod će u stečaj, a s njom propada i ustanova, ali i potencijalni novi poslovi te intelektualno vlasništvo s milijunskim potencijalom. Rješenje je potrebno naći što prije, jer u protivnom proizvodnja cjepiva u Hrvatskoj postaće prošlost. Cjepiva će biti isključivo iz uvoza, a brojni stručnjaci završit će na burzi. Iako su plaće u Imunološkom zavodu redovite, račun tvrtke ponovno je blokiran, a javio se i problem s poslovanjem. Naime, prijenos poslovanja s tvrtke na ustanovu kojeg je prošlog ljeta napravila vlada Zorana Milanovića kako bi spasila radna mjesta, nije proveden do kraja, jer u državnom proračunu za to nije bio osiguran novac. Tako je nastalo dijeljenje Imunološkog na trgovačko društvo i ustanovu sa 180 zaposlenih koji čekaju početak proizvodnje. Javna ustanova nema dugova. I te dugove što prema gradu i što prema svim ostalim vjerovnicima treba riješiti trgovačko društvo, naravno uz pomoć potporu vlade i ostalih relevantnih institucija. Ustanova je započela s uvozom biljnih pripravaka od indijske konoplje, no neizvjesno je kada će se moći dobiti proizvodne dozvole. U slučaju stečaja tvrtke vjerovnici preuzimaju nekretnine, a svaki pravni posao unatrag godine dana može biti osporen. Predsjednik gradske skupštine poručio je kako će učiniti sve da se riješi problem Imunološkog. Želim ovdje javno nedvosmisleno reći da ono što je radila ona pretprošla vlada nije bilo dobro. Ona je radila takozvanom vatrogasnom metodom. Dakle, a to je kad dođete u situaciju da djelatnici za ono što rade nemaju plaću, pa onda gasite na taj način požar. Nisu imali jedan dobar strateški vizionarski pristup. Da su to imali, to bi riješili. Nažalost, evo, tu smo di smo. Zalagat ću se
sa svojim utjecajem predsjednika Gradske skupštine da se sjedne, da se konkretizira i da se napokon riješi ovaj problem Imunološkog zavoda koji je jako bitan. Potrebno je pronaći ulagača kako bi se proizvodnja cjepiva mogla nastaviti. Ovdje imamo ljude stručne, educirane, koji znaju, hoće i mogu, znaju ono što rade, prema tome ovo što ovi ljudi rade ovdje, dakle određena vrsta cjepiva, svi ćemo se zajedno zalagati da dobiju dozvole za proizvodnju kako bi se proizvodnja mogla nastaviti. Jedna stvar. Druga stvar, vidite na kojim smo lokacijama. Treba naći ulagača, da li je to država ili je to netko drugi, o tom treba sjest i razgovarati. A i onda u jednoj fazi očito treba naći i nove lokacije gdje će biti novi Imunološki zavod. Ključno je da vlada pronađe rješenje u najkraćem mogućem roku kako bi se izbjegao stečaj Imunološkog. U protivnom, proizvodnja cjepiva u Hrvatskoj postaće prošlost. Cjepiva će biti isključivo iz uvoza, a brojni stručnjaci ostaće bez radnih mjesta. Prema podacima Hrvatske gospodarske komore, Čazma je uz Bjelovar jedini grad u Bjelovarsko-bilogorskoj županiji koji bilježi gospodarski rast. Stoga ni ne čudi podatak što je proračun grada Čazme rebalansom povećan za više od 4 milijuna kuna. U 2016. godinu grad Čazma ušao je s proračunom od 28,5 milijuna kuna, što se već nakon nekoliko mjeseci pokazalo preskromnim. Naime, zahvaljujući dobroj realizaciji i povećanim prihodima, bilo je potrebno napraviti rebalans i povećati proračun za čak 4 milijuna kuna. Do kraja godine ćemo proračun za 2016. realizirati sa 30 milijuna kuna. Naime, dosta stvarno se radi na komunalnoj infrastrukturi gdje puno realiziranih je gotovih projekata, nešto se još radi i nastojat ćemo do zime sve završiti, tako da zaokružimo jednu cjelinu od reciklažnog dvorišta, završiti vodovod u Miklovušu, Martincu, završiti asfaltiranje ulica u gradu i prigradskim naseljima. Radi se i na projekcijama proračuna za 2017. godinu, koji će, prema riječima gradonačelnika Piraka, biti istovjetan ovogodišnjem. Treba zahvaliti isto tako stanju gospodarstva na području grada Čazme, koje nema problem kao što je to u drugim sredinama. Dapače, mi smo imali velikih problema prije koju godinu, gdje su većina čazmanskih tvrtki su bile u stečajevima ili u velikim teškoćama. Danas te tvrtke rade i upošljavaju i sve manje je u biti problema u gospodarskom sektoru. Iduće godine grad Čazma planira uz pomoć sredstava iz europskih fondova realizirati nekoliko kapitalnih projekata. Nadamo se da će ipak konačno ih otvoriti. Mi smo spremni sa 50 milijuna kuna otprilike gotovih projekata koje ćemo kandidirati za europske fondove. Od uređenja vatrogasnih domova u svim našim naseljima, od uređenja novog vatrogasnog centra u Čazmi za javnu postrojbu i postrojbe civilne zaštite, od asfaltiranja određenih prometnica kojima nas je nagradila nedavno naša županija, koje su postale gradsko vlasništvo. Uskoro će početi zimsko održavanje prometnica na području grada Čazme, za što je u proračunu pripremljeno 300 tisuća kuna. Županijska uprava za ceste Bjelovarsko-bilogorske županije nastavlja s obnovom i modernizacijom županijskih prometnica. Na red je kao posljednji projekt u ovoj godini došla nekoliko milijuna kuna vrijedna rekonstrukcija prometnica na području grada Čazme. Županijska uprava za ceste Bjelovarsko-bilogorske županije započela je s 3 milijuna kuna vrijednom rekonstrukcijom prometnica u Gornjem Dragancu i Sišćanima. Najveća je to investicija Županijske uprave za ceste u ovoj godini, rečeno je prilikom obilaska radova. Kad govorimo o tome, onda ćemo reći da se radi o potezu od 2700 metara u Sišćanima, oko 800 metara u Prkosu, dakle naselju unutar Gornjeg Draganca, ali da bi ti riješili problem velikog broja ljudi koji zapravo živi u županijsku cestu koja je zbilja derutna i u lošem stanju. I ovo bude jedan spas i za one koji voze automobile i za građane, a posebno za djecu, da budu sigurni. Sve ovo znači ide u prilog tome da smo se mi, dakle ova naša ulica naselja Prkos, a i naši građani ćemo se riješiti problema jednog velikog.
Zbog financijskih problema, Županijska uprava za ceste 4 godine nije asfaltirala ni metra prometnica. Zahvaljujući konsolidaciji te tvrtke, ove se godine 10 milijuna kuna uložilo u rekonstrukciju najhitnijih dionica. Ono što bih volio, naravno, da se riješi druge stvari. Mi smo prihvatili i zahtjev mjesnog odbora koji je došao kod nas, a to je da se stave i zebra kod ulaza i postavit ćemo vjerojatno znak zabranjen za ustavljanje parkiranja na ulazu na cestu, sa županijske ceste na glavnu. Za to moramo naravno imati prijedlog, došao je prijedlog mjesnog odbora, ali isto tako moramo imati suglasnosti. Tako da će Županijska uprava za ceste zatražiti suglasnosti od grada Čazme i od policijske postaje Čazme. Očekuje se kako će Bjelovarsko-bilogorska županija u partnerskom odnosu s gradovima i općinama po modelu pola-pola iduće godine nastaviti radove na prometnicama. Kako bi se to uistinu i dogodilo, Županijska uprava za ceste pozvala je jedinice lokalne samouprave da iskažu interes za obnovu prometnica na svom području. Dan je sveučilišta u Zagrebu. Svečanom je sjednicom obilježena 348. obljetnica najvećeg hrvatskog sveučilišta, koje na svjetskim rang listama zauzima srednja mjesta. Bila je to prilika i za dodjelu priznanja istaknutim profesorima i studentima. Veliki je dan za Hrvatsku akademsku zajednicu. Prigodnim je programom Sveučilište u Zagrebu proslavilo 348. obljetnicu postojanja. Bila je to prilika da se prvi čovjek ove uspješne institucije pohvali brojnim titulama te zavidnim rezultatima na znanstvenom, tehničkom i društvenom području. Mi smo među srednje starim sveučilištima, ali u ovom dijelu smo daleko najstariji i naravno za Hrvatsku to znači jako puno. Mi smo, kao što smo rekli, čuli i najstarija ustanova tog tipa, možda među 3 ustanove koje kontinuirano postaje 350 godina u Hrvatskoj i koja je u znanstvenom smislu najjača od svih. I dakle, ona puno znači za hrvatsku znanost, hrvatsku kulturu i hrvatsko obrazovanje i mislim da se to treba obilježiti. No ono čime se rektor Sveučilišta u Zagrebu najviše ponosi, zaslužni su pojedinci koji kontinuiranim radom, originalnim projektima te uspjesima na svjetskim natjecanjima doprinose ugledu ove važne obrazovne institucije. Stoga je uslijedila i prigodna zahvala. To sam jako sretan, zapravo još je puno više studenata, recimo na sportskom polju ostvarilo enormno puno uspjeha, ali ovo u znanosti, ovo su samo mali vrh onoga što su postigli. Lijepo je kad neko kaže hvala za ono što se napravilo. Ja bih rekao da studentski sport i ja osobno će ovo doživjeti samo kao poticaj da učinimo još više. Europske sveučilišne igre su bili lijepi, veliki događaj, puno su toga dala, ali možemo mi dati i više. I to nam je cilj, želja, ideja. Zajedno smo osvojili nagradu za najbolju inovaciju u prehrambeno-biotehnološkoj industriji. Radilo se o proizvodnji i poslovnom planu za ekoinovativan prehrambeni proizvod i tu smo osvojili tu prestižnu nagradu. Priznanje je lijepo, pogotovo jer se nekako osvježilo je uspomene na nešto što smo zapravo započeli puno ranije. Proslavi dana sveučilišta prisustvovali su brojni uzvanici, od predsjednice Republike Hrvatske, nadležnog ministra, pa sve do istaknutih studenata i zaposlenika, što svjedoči o važnosti i značaju Zagrebačkog sveučilišta. U sustav civilne zaštite uvjeravaju iz Zagrebačkog ureda za upravljanje u hitnim situacijama, nitko u Hrvatskoj ne ulaže više od grada Zagreba. Samo za edukaciju građana do sad su izdvojili više od 400.000 kuna. No ono što je najvažnije, specijalističke postrojbe civilne zaštite u punoj su pripravnosti te spremne za djelovanje u slučaju bilo koje nesreće. U izgradnju sustava civilne zaštite grada Zagreba Ured za upravljanje u hitnim situacijama do danas je uložio više od 10 milijuna kuna. Samo 800.000 do sad je potrošeno na studiju za saniranje posljedica potresa koja se izrađuje u suradnji s Građevinskim fakultetom, a koja bi trebala biti završena za mjesec dana. Nitko u ovoj državi nije toliko spreman kao glavni grad, uvjeravaju iz ureda. Ovo sve što Hrvatska ima od civilne zaštite se 98,9% nalazi u Zagrebu, a onih 1,1% se nalazi izvan Zagreba. Toliko da vidite kako rade druge službe, kako rade državne službe i sva ostala ministarstva. S obzirom na sva i dugogodišnja ulaganja, Zagreb je spreman za bilo koju vrstu nesreće. Najvažnije je to da grad Zagreb ima specijalističke postrojbe za izvlačenje iz ruševina, kojih imamo negdje do 600 ljudi koji su prošli, znači, obuku prvi, drugi, treći stupanj, a to vam je i HGSS, tu su vam dobrovoljni vatrogasci, profesionalni vatrogasci, speleolozi. Na opremanje ovih postrojbi uloženo je više od 3,5 milijuna kuna, ipak postoje i boljke u
sustavu, a to je nedostatak potražnih pasa. Međutim, tu smo sad isto pokrenuli da to ide unutar vatrogasne zajednice, javne vatrogasne postrojbe, da postoje profesionalne grupe koje će to, jer smatram ako grad Zagreb ima 5 vatrogasnih postaja, da svaka ima dva potražna tima, to je 6 pasa, to je sve skupa, 30 potražnih pasa bi imali i to bi na taj način bi duplirali ono s čime raspolažemo u ovom trenutku u Zagrebu. Mnogo je uloženo i u edukaciju građana. Ured je tako izradio i u sva kućanstva distribuirao 7 letaka čiji je cilj naučiti građane kako se nositi s različitim oblicima nesreća, od toga kako se ponašati u slučaju potresa te požara do edukacije o samozaštitnom ponašanju u slučaju provale u dom. Iz ureda ističu važnost ovih letaka te apeliraju na građane da ih ne uzimaju zdravo za gotovo. Općina Križ nedavno je nabavila prijeko potrebno vatrogasno vozilo za potrebe svog stožernog društva, dobrovoljnog vatrogasnog društva Križ, koje će uvelike omogućiti kvalitetnije izvršavanje njihovih svakodnevnih intervencija. Stožerno društvo Kriške vatrogasne zajednice odnedavno je bogatije za novo man-navalno vozilo, koje je nabavila općina Križ. Iako je riječ o rabljenom vozilu, ono će uvelike utjecati na unapređenje vatrozaštite na području općine Križ. Prije svega jer su oni to zaslužili svojim radom i doprinosom, angažmanom u vatrogastvu dobrovoljnom do sada, naravno i za sve one buduće intervencije kako u gašenju požara, tako i za sve ostalo. Vozilo je iza nas 130.000 kuna koje smo kupili, dakle rabljeno, ali u odličnom stanju. Ovo je više kodavano vozilo, ima 4.000 litara vode, ima pjenilo, rezervoare za pjenu, ima tlačne cijevi, bubnjeve, tako da i pogon, što je nama najbitnije s obzirom na konfiguraciju terena našem, da je pogodna sva 4 kotača. Naš vozni park je star, a ovo nam je sada omogućilo veliko poboljšanje i veliko sudjelovanje u efikasnom gašenju požara. DVD Križ i cijela vatrogasna zajednica, naše cijelo područje ima jednu dodatnu sigurnost i veliku efikasnost u gašenju požara. Iz Kriške vatrogasne zajednice napominju kako ovo vozilo sa svojom opremom u potpunosti za sljedećih nekoliko godina zadovoljava potrebe protupožarne zaštite na području općine Križ. Kako bi se unaprijedilo obrazovanje djece nacionalnih manjina, potrebno je povećati broj jezika u zagrebačkim školama. Zaključak je to Skupštinskog odbora za nacionalne manjine koji je najavio uskoro prijedlog uputiti nadležnom gradskom uredu, Uredu za obrazovanje, kulturu i sport. Djeca nacionalnih manjina tijekom svog obrazovanja nailaze na brojne prepreke, a jedna od njih je nastava na materinjem jeziku. U školama u gradu Zagrebu obrazovanje se odvija na 6 jezika nacionalnih manjina, a vijeća nacionalnih manjina pokušavaju povećati broj jezika kako bi se unaprijedilo obrazovanje djece. Smo pokrenuli sa ciljem da pokažemo da zadaća odgoja i obrazovanja na jeziku nacionalne manjine je zadaća samih vijeća, pa tako i koordinacije, znači nas samih pripadnika nacionalnih manjina. A to se manifestira na način da godišnje na 3-4 puta imamo sjednicu takozvanog odbora izvan koordinacijskog koje okuplja sve nastavnice, predavateljice, učiteljice po modelu C, B i A u gradu Zagrebu gdje onda koordiniramo njihov rad, dobivamo informaciju o tome koji su problemi ili koji su potrebite radnje da bi se unaprijedila taj vid obrazovanja. Ove godine poslan je dopis svim osnovnim školama i gimnazijama u Zagrebu kako bi svi zajedno surađivali na povećanju broja jezika u školama. Jedan od jezika nacionalnih manjina koji se uči u zagrebačkim školama je i češki. Ministarstvo bih rekao da ima isto i volje i želje za suradnjom, ali možda nema kapaciteta. Nedavno smo mi razgovarali u ministarstvu o nekim problemima učenja češkog jezika i na nivou Hrvatske, ne samo u Zagrebu, pa smo zapravo zatekli situaciju da tamo dvoje ljudi se bavi ovom problematikom. Prošle i pretprošle godine imali problem sa upisivanjem nekih ocjena u srednjoj školi, gdje to bez ministarstva ravnatelji zapravo nisu željeli, nisu mogli ili nisu se usudili učiniti. I onda smo imali taj problem, osobito kod maturanata, koji mora imati kompletnu svjedodžbu odmah, a ne
iduće školske godine, pa je tu bio nekakav problem, ali mislim da evo se to isto može riješiti u razgovoru s ljudima. Skupštinski odbor za nacionalne manjine uputit će nadležnom gradskom uredu, Uredu za obrazovanje, kulturu i sport, prijedlog za uvođenje dodatnih jezika u zagrebačke škole, a sve kako bi pripadnici nacionalnih manjina imali kvalitetnije obrazovanje. Nagrađivana i najpopularnija zagrebačka turistička manifestacija Advent u Zagrebu ove godine trebala bi biti još bogatija i primamljivija. Organizatori koji ovo događanje pripremaju gotovo cijelu godinu i za koju grad izdvaja oko 5,5 milijuna kuna, najavljuju niz dodatnih sadržaja. Gornji bi grad tako upravo u vrijeme Božića trebao živjeti, a blagdanski ugođaj ove godine prenosi se i u Novi Zagreb. Uspjeh prošlogodišnjeg zagrebačkog adventa okrunjen je dvijema nagradama, onom za najbolje turističko događanje te za najbolju europsku božićnu destinaciju. Prošlogodišnji uspjeh treba obraniti i ove godine. Organizator, turistička zajednica grada Zagreba, cijele se godine intenzivno priprema za organizaciju manifestacije, koja ove godine dobiva mnoštvo dodatnih sadržaja. Sa profesionalcima, posebno sa Društvom arhitekata Zagreb, osmislili smo nove lokacije, tako da smo se zapravo pomaknuli i na Gornji grad, gdje ćemo imati 4 adventske lokacije, zatim ćemo imati 2 lokacije u Novom Zagrebu i 3 nova događanja u donjem dijelu grada. Advent na Varanicanijevoj livadi u galeriji Klovićevi dvori te na Štrosu, kao i otvaranje gornjogradskih dvorišta, sadržaj koji bi trebao živjeti ovaj povijesni dio grada. U donjem gradu, osim popularnih prošlogodišnjih uspješnica poput klizališta Europskog trga iz Zrinjevca, oživjet će i Martićeva ulica, dok će u Oktogonu biti organiziran modni advent. Posebno nas veseli u turističkoj zajednici grada Zagreba da su nam se ponovno javile kulturne institucije koje će sa svojim sadržajima doprinijeti da naš advent ove godine bude još bogatiji i ljepši i ugodniji. Za trajanja prošlogodišnjeg adventa, koji svake godine ostvaruje sve bolje brojke, uglavnom je gradu zabilježeno više od 123.000 noćenja. Ove godine turistička zajednica fokus je stavila na privlačenje gostiju iz Njemačke, osobito Bavarske, te Japana i Južne Koreje. Dolaze nam grupe iz Bavarske, dolaze nam grupe zahvaljujući suradnji sa Turkish Airlinesom iz Japana, iz Južne Koreje, i naši tradicionalni gosti koji su nam najbliži susjedi. Ovdje prvenstveno mislim na naše drage goste iz Slovenije, zatim iz Bosne i Hercegovine, Srbije i Italijani, koji su nam bili zadnjih nekoliko godina tradicionalno najbrojniji gosti u 12. mjesecu u Zagrebu. Obišli smo puno evropskih metropola, učili u nekim stvarima od njih. Na kraju smo dobili titulu najboljeg u Europi. To znači kad se sve sinergije spoje, silnice, naša kreativnost zagrebačka, inventivnost s jedne strane i s druge strane učenje koje smo permanentno činili sa onima koji su to najbolje radili, urodilo je plodom, ne samo 50% povećanje turista u vrijeme adventa, tih 44-45 dana, nego mnogostruki učinci gospodarski, kulturni. U organizaciju adventa biće uloženo oko 5,5 milijuna kuna, kao i prošle otkrivaju iz koncertne direkcije Zagreb šatora na glavnom zagrebačkom trgu neće biti. Božićna bajka, koja će započeti 26. studenog, trajaće sve do 8. siječnja. Bilo je ovo sve u današnjim vijestima. Ostanite s nama jer slijedi još vremenska prognoza. Želim vam ugodan ostatak večeri.